Percepcija javnosti je da se slijepe osobe ne mogu samostalno kretati u prometu. To je još jedan mit. Slijepe osobe i tekako se mogu samostalno kretati u prometu. Jedan od načina na koji se mogu samostalno kretati je bijeli štap. Bijeli štap služi kao produžetak ruke da bi osoba mogla detektirati neke prepreke koje se nađu na putu. No, to se ne dešava bez toga da osoba prođe intenzivan trening orijentacije i kretanja pomoću bijelog štapa, i da ne nauči rutu na kojoj se mora kretati. Ruta, na primjer, može biti od stana do škole, od stana do trgovine, od stana do liječnika ili neke od najčešćih ruta kojima se slijepe osobe kreću. Znači, kad osoba sa svojim instruktorom orijentacije i kretanja ili peripatologom nauči tu rutu i nauči sve prepreke i sve zamke i trikove na toj ruti, tada je štap služi kao primarno zaštita i služi kao sredstvo koje može detektirati neke prepreke ili neke nepredviđene situacije koje se na toj ruti mogu dogoditi. U nekim gradovima u našoj državi mogu se primijetiti trake vodilje po cestama. One koriste slijepoj osobi kako bi mogla pomoću svog štapa identificirati svoj put i ostati na tom putu da bi se mogla pravocrtno kretati takve trake vodilje možemo pronaći i u nekim bitnim institucijama koje osobama trebaju za obavljanje svakodnevnih aktivnosti kao što su bolnice banke pošta i slično osim takvih arhitektonskih prilagodba imamo i prilagodbe na semaforima što smo često mogli čuti u nekim većim gradovima zvučne semafore koje osobi signaliziraju kad je na semaforu zeleno svjetlo a kad je na semaforu crveno svjetlo Drugi način kretanja uh, slijepih osoba samostalno u prometu je pas vodič, a o njemu ćete nešto više čuti u idućoj epizodi.